financija, zastupnice i zastupnici. Ovaj proračun odražava opredjeljenje vlade za očuvanje stabilnosti u teškim vremenima uzrokovanih korona krizom. Uz očuvanje radnih mjesta, u proračunu je također vidljiv smjer za zaštitu vrijednosti na kojima počiva hrvatsko društvo uz poštivanje preuzetih međunarodnih ugovora i obaveza. Ukupni prihodi državnog proračuna projicirani su u iznosu od 147,3 milijarde kuna, dok rashodi u 2021. godini financirani iz svih izvora iznose 157,9 milijardi kuna i veći su za 2 milijarde kuna u odnosu na one planirane rebalansom. Republici Hrvatskoj je iz sredstava EU u narednom sedmogodišnjem proračunskom razdoblju na raspolaganju ukupno 23,2 milijarde eura za razvojne, strateške i reformske projekte. Također, Republika Hrvatska već sada ima na raspolaganju i 5,1 milijardi kuna iz Fonda solidarnosti EU za obnovu potresom oštećenih područja koja se moraju povući u roku od 18 mjeseci i tu je nužno kvalitetnim projektima što brže i efikasnije iskoristiti što veći iznos. Neki ekonomski analitičari su na proljeće procjenjivali 340 tisuća nezaposlenih do kraja 2020. godine, čime bi se dohvatila tragična 2013. godina kada je zabilježeno 345 tisuća nezaposlenih u Hrvatskoj. Uspjeli smo sačuvati radna mjesta, a samim time i ekonomiju. Manji broj nezaposlenih znači veći potencijal rasta. Prema zadnjim podacima koje mjeri Državni zavod za statistiku, u Hrvatskoj je oko 150 tisuća nezaposlenih. Ako taj broj stavimo u relativni odnos sa evropskim zemljama, onda smo blizu evropskog prosjeka. Tako ćemo se prema procjenama negdje oporavljati u evropskom prosjeku. Ekonomski razvoj poticat će se priljevom novog evropskog novca, što je prilika i primjerice za digitalnu i zelenu transformaciju. Naše programiranje projekata za višegodišnji proračun EU i za instrumente za oporavak nove generacije EU trebamo dobro osmisliti kako bi dobiveni i utrošeni novac dao rezultate. Moramo odrediti prave mjere, ali provesti strukturne reforme kako bi zadržali kvalificirane radnike u Hrvatskoj te vratili iseljene Hrvate. I moramo kroz jasno ciljanu i strateški postavljenu demografsku, populacijsku, stambenu i poreznu politiku podržati mlade obitelji u njihovoj otvorenosti prema životu. Osim države, važno je sačuvati i narod. Stoga ulaganje u ruralni prostor, ulaganje u opstanak hrvatskih sela te proizvodnju hrane nema alternativu. Više od 7 milijardi kuna na stavci Ministarstva poljoprivrede dobar je vjetar u leđa tim našim nastojanjima. Povećavaju se sredstva za izravna plaćanja i mjere zajedničke poljoprivredne politike uređenja tržišta. Uvode se novi programi za pomoć sektorima voćarstva i povrtlarstva, za uspostavu registra organizacija vinogradara i voćara, očuvanja izvornih i ugroženih pasmina domaćih životinja, potpore braniteljskim zadrugama u poljoprivredi i klasterima poljoprivrednih proizvođača. Pozitivno je povećanje sredstava za sprječavanje i smanjenje nastanka otpada od hrane i doniranje, jer bacamo godišnje oko 80 kg po stanovniku, a u realizaciji doniranja još uvijek postoje određeni problemi koje treba otkloniti. Sufinanciranje analize sjemena soje na prisutnost GMO-a apsolutno je važno kako bi Hrvatska i dalje zadržala svoj status države slobodne od GMO-a, ali smatram da napokon trebamo uvesti analizu sojine sačme koja se koristi u prehrani životinja, a za koju iz više izvora dobivam informacije da ukoliko dolazi iz uvoza počesto sadrži primjese GMO-a. Kako bi očuvali konkurentnost naših poljoprivrednih proizvođača, a hrvatskim potrošačima osigurali dostupnost zdrave i sigurne hrane, potrebno je usmjeriti se na izradu standarda kvalitete poljoprivrednih proizvoda. Alati postoje, potrebno ih je iskoristiti propisivanjem uvjeta vezanih uz ograničavanje vremena u kojem proizvod dolazi od proizvođača do trgovine, a što je lako dokazivo i primjer je koji se koristi u drugim državama članicama. Svaku kunu koju uložimo u poljoprivredu, ulažemo je u svoju prehrambenu sigurnost, što i u dobrim i u lošim vremenima treba biti prioritet. Hvala lijepo.